On je to već demantirao da nije poslao zastupnicu. Što se tiče onog mog komentara, ja sam ga rekao i na samoj sjednici za sve zastupnike, jer je bilo brojnih situacija koje mislim da se ne bi trebalo događati. Što se tiče konkretno situacije gdje je on psovao Brk, on se već oko toga ispričao javno i mislim da nemam potrebe to više dodatno komentirati. A rekao bi i što se tiče amandmana oko kojeg krenula cijela priča, amandmana SDP-a koji je bio usmjeren na to da se zastupnicima preporuči, jer se zakonski to ne može zabraniti, pošto ne postoji jedan zakon koji to zabranjuje, preporuči da ne budu čak niti u savjetodavnim tijelima gradonačelnika, kao što primjerice evo radna skupina za IT, znači to su savjetodavna tijela, znači to nema nikakve miješanja podjele vlasti između zakonodavne i izvršne, znači ne radi se nikakvim tijelima izvršne vlasti. Niti postoji takva, koliko ja znam, zabrana u bilo kojem drugom gradu, niti preporuka. A s druge strane, čak i na razini saborskih zastupnika, kad gledate zakon o sprečavanju sukoba interesa, čak i tamo gdje saborski zastupnici za razliku od gradskih zastupnika, to možda ne znate, gradski zastupnici nisu profesionalni političari, imaju svoje poslove i dobivaju naknadu 1300 kuna mjesečno za sjednice gradske skupštine i sjednice odbora. Za razliku od saborskih zastupnika koji, kao što znate, većina njih ima plaću. Profesionalni su političari, ne samo to, nego su i dužnosnici po zakonu o sprečavanju sukoba interesa, što gradski zastupnici nisu. Međutim, čak i državni dužnosnici mogu biti u određenom broju upravnih vijeća državnih ustanova. Znači, čak i njima to nije zabranjeno. Niti im se to preporuča. Tako da, iz te perspektive, jednostavno to je bilo apsolutno naše neslaganje sa principima da bi se to trebalo izbjeći. Niti znam, kaže grad koji je to izbjegao, niti vidi razlog zašto bi se to izbjeglo.